U Davoru smo, malome gradu, odnosno općinskom središtu u zapadnom dijelu Brodsko-posavske županije, koja evo danas proslavlja svoj dan, dan općine Davor. U toj prigodi uvijek je dobro podsjetiti što je sve ostvareno i realizirano u proteklom razdoblju u ovoj općini, a na korist svim njegovim građanima. S nama je načelnik općine, gospodin Đuro Anđelković. Gospodine načelniče, prije svega čestitke vam za dan općine. I evo, čime se možete pohvaliti? Hvala lijepa na čestitkama. Pa značajna su, vrlo značajna tri projekta je navodnjavanje poljoprivrednog zemljišta iz rijeke Save u Orubici, zatim dječji vrtić u Davoru i društveni dom u Davoru u biti, jel, prostorije koje koriste se i za potrebe općine Davor. Sve to iz EU fondova, 85% EU fondovi, 15% ide iz nacionalne komponente, tako da u biti troškovi općine Davoru svemu tome su 0 kuna. I na to smo izuzetno ponosni, upravo iz razloga što sva tri objekta imaju svoju funkciju, svoju svrhu, a s obzirom da Davor kao veliko mjesto ima i brojnost djece, tako da nam je vrtić neophodan. Orubičani kao vrsni povrtlari, to će im navodnjavanje sigurno i itekako pripomoći da u tom svom poslu budu još bolji, iako su sada također besprijekorni, a i ovdje, znači, iza nas je ili ispred nas je društveni dom, zgrada koja će biti od koristi za potrebe općine i svih udruga koje su na području općine Davor. No na tome se ističe davorački načelnik nestaje, naprotiv i daljnji napredak usmjeravaju prema novim natječajima za financiranje projekata iz EU fondova. Naravno, pripremili smo i ostali projekte, vatrogasni dom u Davoru, obilaznica oko Davora, zatim uređenje muzeja Lađara, stara zgrada, stare škole. U Orubici sad radimo kanalizaciju iz Fonda za oporavak i otpornost, nakon toga ićemo na uređenje ulica, u stvari ulice su sve asfaltirane, nego bi radili nogostupe, tako da pročistač otpadnih voda naselja Davor iz zone industrijske je gotov, on je u probnom radu, također industrijska zona koja nam je vrlo bitna, ali sve to naravno će biti puno korisnije, bit će puno atraktivnije onog momenta kad Sava bude plovna. Upravo u plovnosti rijeke Save i razvoju riječnog prometa, koji je 5 puta jeftiniji od željezničkog i 10 puta od cestovnog, načelnik Anđelković vidi priliku za nove poduzetničke investicije. No razloga za zadovoljstvo ipak imaju, jer puno su toga ostvarili u teškim okolnostima pandemije. Svi projekti, svi programi, svi planovi koje smo imali, bilo je otežavajućih okolnosti, ali su realizirani. Što se tiče budućnosti, idemo dalje. Korona je stala, znači ni taj limit više ne priznamo, idemo dalje. U Davoru vjeruju da su pred njima ipak bolje godine. Vjerujem da idu i kad bismo pali u nekakav pesimizam, onda nas ne bi bilo. Optimistično idemo dalje, zamah smo uzeli i dopustite da u mandatu koji nam slijedi, odnosno godinama, do kraja mandata da realiziramo sve zacrtane planove. A evo i glasa javnosti. Pitali smo mještane kako im je živjeti u Davoru. Super, odlično. Nemam komentara za negativne, sve je super. Mislim, nema ništa negativno, sve je pozitivno, kad se dobro sve se uredile u centar. Pa imamo sve, imamo kanalizaciju, imamo vodu, imamo sve živo. Pari dana će više, smanjuje se. Ja sam vršio popise da još 61. 71. uvijek bili smo više nego sad. A sada mlađi nek se bore. I upravo za mlađe generacije najviše se i ulaže. Uz pomoć županije i države ojačavaju osovine sustava odgoja i obrazovanja, jer bit će i djece. Jedan od primarnih ciljeva je dogradnja osnovne škole koju je obećala resorna županijska pročelnica. I već smo dakle uputili Ministarstvu znanosti i obrazovanja zahtjev za davanje suglasnosti za dogradnju matične škole kako bi osigurali jednosmjensku nastavu, cjelodnevnu nastavu, dakle i sve oblike aktivnosti čime bi ujednačili uvjete života i razvoja sve djece na području ove općine sukladne europskim standardima. A i po pitanju zaštite okoliša radi se maksimalno. Načelnik i direktor komunalnog poduzeća najavljuju i da i projekt oko kojega se već godinama lome lokalna politička koplja, to je sanacija deponije Bačanska. Projekt sanacije je u tijeku i bit će sanacija deponije. Uskoro to je sve na fondu. Mislim da nema tu ništa sporno, da se malo previše to politizira. Deponija funkcionira sasvim u redu. Stalno se poteže pitanje ekologije. Tu su stalne zakonske ispitivanja vode, tla, zraka, plina. Stalno, mislim, mi smo obavezni to raditi, stalno radimo. Ne mi, nego nadležne institucije, tako da
ništa to nije sporno. Mislim, biće svakako sanacija deponija normalno. U ovom mjeri bi bio 70% Fond za zaštitu okoliša, 30% općine Davor, to je komunalac. Ja vjerujem da ćemo izganjati papire negdje do jesen, da bi na jesen mogli početi sanaciju, jer vjerujem da je svima više pun kufer, da kažem, i deponi, i problema na deponi, da bi se to trebalo u vrlo brzom roku riješiti. U prigodi dana općine Davor odana je i počast poginulim hrvatskim braniteljima polaganjem vijenaca pred spomen obilježjem na Davoračkom trgu Matija Antuna Relkovića.